Digitalna revolucija uzima svoj danak. Mnoštvo novih financijskih usluga zahtijevaju edukaciju, kako o sigurnom i pravilnom korištenju, tako i o našim pravima kao korisnici. Žalbe postaju sve kompleksnije, što znači da su potrošači ipak educiraniji. Zaštita potrošača u Bosni i Hercegovini postoji, sve je naprednija. Sama institucija je nedavno prema Vijeću ministara uputila informaciju sa 8 direktiva Europske unije koje se sada trebaju involvirati u novu verziju zakona, u unapređenje zakona, kako bi se jednostavno prilagodili standardima Europske unije, jer se nadamo da uskoro, kroz narednih nekoliko godina, jedno od prvih 5 poglavlja koje Bosna i Hercegovina bi trebalo otvarati sa Europskom unijom jeste poglavlje koje bazira se na zaštiti potrošača. 4 okvirna cilja su postavljena na današnjoj panel diskusiji: osnaživanje potrošača, nadilaženje izazova digitalnog doba, učenje od stručnjaka te promocija odgovornog poslovanja. Ove godine smo dali poseban akcent na zaštiti potrošača financijskih usluga, što je jedan vrlo važan segment. Mi svakodnevno naravno trošimo robe i usluge i to naš život. Međutim, bankarske usluge, usluge osiguranja koje su danas jeli u rastu i komplementarne sa bankarskim uslugama su nešto što o čemu i moramo znati, i mi u takvim uslugama postajemo investitori. Više nismo obični potrošači kao što smo svaki dan kupovanje mlijeka, jeli vode i svih potrepština, nego moramo donijeti odluku što sa svojim novcem, koji je povrat od tih ulaganja. Tvrtkama koje su svjesne potrebe šireg razmišljanja, jasno je da bez zadovoljnog kupca nema dugoročne lojalnosti vašim uslugama i proizvodima. Međutim, na tržištu se definitivno dešavaju promjene. Neki od promjena su u najavi, kao što je na primjer e-fiskalizacija, koja je u RS-u već donesena zakonski, međutim u federaciji još uvijek nije, čeka se njeno donošenje. E sad, šta to ima veze sa potrošačima? Pa ima, naravno, znači suzbija se crna ekonomija i ostalo, znači potrošači mogu biti osigurani na neki način. Izazov idućih godina je osigurati svijet u kojem digitalna okruženja i tehnologije osnažuju i štite potrošače, a ne suprotno.